Već je treća stanica za nogometaše Rijeke Europsku ligu, četvrtak je na rasporedu utakmica protiv Austrije, s nama Matic Čenic. Matic, kakva su očekivanja i gdje leži ključ dobrog rezultata? Pa evo, mi smo danas došli u Beč, imamo trening danas na večer, sutra slijedi utakmica. A ništa, ključ, moramo skupljati bodove u Europi, jer samo tako ćemo nastaviti da idemo dalje i ništa, moramo se sad dobro pripremiti još danas i sutra po 3 boda. S obzirom na veliki broj prilika koje ste stvorili protiv Istre, vjerojatno se to negdje mora i otvoriti, je tako? Pa da, negdje se nam mora vratiti normalno, ali bit će teško, to je Europa, to nije HNL i kako se kaže, Europa ne prašta. Vidjeli smo jučer, gledao sam Maribor u Ligi prvaka, tako da bit će teško. Austrija je također izgubila tijekom vikenda, ali to vas neće zavaravati vjerojatno? Neće nas zavaravati jer to je sasvim drugo tekmovanje i to je Europa, to je neki drugi svijet. I ostavio trag ovaj ritam srijeda, subota, igrate 2 utakmice tjedno? Pa dobro, mislim da nije to sad, nije neki ostavio trag jer sad smo već navikli da igramo ove 2 utakmice, čak i 3 utakmice u tjednu, tako da nije to ništa posebno.